Pa predsjednik HDZ Dragan Čović izjavio je da pravna BiH ne može da zaživi dok neko u zemlji nameće rješenja, te ukazao da postoji ispoljni utjecaj na domaće političare dok međusobno pregovaraju. Čović je ukazao da BiH ne može očekivati zeleno svjetlo od članica Europske unije kada ima visokog predstavnika koji nameće zakone, jer je to protektorat. On smatra da će trojka prihvatiti izmjene izbornog zakona tek kada bez međunarodnog uticaja bude donosila odluke. Uvijek imate spoljni uticaj i onda oni djeluju na sve nas koji pregovaramo na različite načine, rekao je Čović. On je istakao da trojka tokom razgovora ima stav da nije u redu da se Hrvatima bira član predsjedništva BiH, ali da nema nijedne bošnjačke stranke koja bi to stavila na papir. Kada sa trojkom razgovaram bez svjetla javnosti, apsolutno razumiju da BiH može preživjeti isključivo kao država u kojoj su tri konstitutivna naroda ravnopravna i legitimno predstavljena, to će prihvatiti tek kada budu dovoljno autonomni, da bez posticaja međunarodnih institucija donose svoje odluke, rekao je Čović za radio televiziju Herceg Bosne. Čović je kao primjer spoljnog utjecaja naveo da se na sastanku sve dogovore i stave na papir, a onda kada se vrate nazad da neko od njih kaže da nisu spremni da potpišu. Preslušamo snimak što smo govorili i pitamo da li je to autentično. Dobijemo odgovor, jeste, ali nećemo potpisati. To je taj spoljni uticaj, rekao je lider HDZ-a. On smatra da su najavljene izmjene izbornog zakona koje bi nametnuo Kristijan Schmidt više bura u prsa nego vjetar u leđa. Kako očekivati od Danske i Holandije zeleno svjetlo kada imamo visokog predstavnika koji nameće zakone? To je protektorat. Treba je nam planovi za 2024. da sami donesemo te zakone, rekao je Čović. On je dodao da bi se time poslala jasna poruka međunarodnim prijateljima u Savitu za provođenje mira da visoki predstavnik treba izmisliti svoje aktivnosti iz BiH. Čović je naveo da Šmit na sastancima zna da histeriše i udara šakom o sto, te ga je jednom sa strane upitao da li je svjestan gdje je došao i šta mu to znači da udara šakom o sto pred 20 ljudi. On je rekao da među političkim partnerima ima onih koji ne žele da se evropski put dogodi, a da je trenutno stanje i put prema Briselu satisfakcija za sav trud koji je uložen prethodnih godina. Čović je istakao da treba napraviti dinamičan plan za 2024. godinu, te da postoji mehanizam koordinacije koji je davno uspostavljen, a koji neko želi eliminisati. Ako riješimo pitanje izbornog zakona, ako riješimo pitanje još nekih sedam ili osam zakona, mora zaživjeti pravna BiH. Ona ne može zaživjeti dok nam neko nameće rješenja, a spoljni utjecaj je mnogo jače nego kroz našu zakonodavnu i izvršnu vlast, istakao je Čović.